Srdačan pozdrav gledatelji internet televizije Prvi TV. Tema sportska minuta danas je Liga Hercegovine. Tim povodom naš današnji gost je predsjednik koordinacije za organizaciju Lige Hercegovine, gospodin Ivan Zeljko. Dobrodošli. Hvala vam što ste me pozvali u emisiju i pozdrav svim gledateljima Prvog TV. Postali ste predsjednik koordinacije za organizaciju Lige Hercegovine. Na toj funkciji naslijedili ste Milu Prusinu. Kako ste zadovoljni dosadašnjih 10 izdanja Lige Hercegovine? Pa evo, svake godine Liga Hercegovine ide svojim tokom, podiže se razina kvalitete i natjecanja i medijske popraćenosti lige. I mislim da je stvorila se jedna dobra ekipa u koordinaciji, jako dobro surađujemo, napravio se krug, svi su bili po jednom domaćini ove završnog turnira, ove godine je to Ljubuški po drugi put, pripreme su odrađene, sve radnje koje trebaju za pripremu turnira, sve je spremno, čekamo ponedjeljak da krene završni turnir. Vi ste i predsjednik Sportskog saveza grada Širokog Brijega. U Širokom Brijegu ove godine pobjednik natjecanja ekipa Lijeve obale. Zanimljivo da vi igrate svoje finale na Pecari na velikom stadionu, pobjeda nad ekipom Knešpelje. Kako je proteklo natjecanje u Širokom Brijegu? Ma, cijeli turnir u Širokom Brijegu je stvarno protekao u najboljem redu. Izuzetna posjećenost turnira je bilo i što se tiče dijela malog nogometa što se odigrava u Klancu, a isto tako finalne utakmice koja se tradicionalno igra na stadionu na Pecari u veliki nogome. Tako da je stvarno bilo ove godine prezadovoljno smo kao Sportski savez Širokog Brijega i organizacijom i kvalitetom natjecanja i posjetom i sa svim ostalim. U Ligi Hercegovine nastupa inače 10 pobjednika općinskih malonogometnih liga mjesnih zajednica u Hercegovini. Kažemo sada te sudionike, Široki Brijeg, Posušje, Grude, Ljubuški i Zapadno-Hercegovačke županije, Stolac, Čapina, Mostar, Čitluk iz HNŽ-a, Tomislavgrad i Livno iz Herceg-Bosanske županije. Kažete nam nešto o samom sustavu natjecanja. Sustav natjecanja je takav da se uspjeh svih tih ekipa proteklih 10 godina vrednuje i rangira, tako da se na kraju stvori jedna rang lista po koeficijentima uspješnosti tih ekipa, pa se naprave neki nositelji i neki koji igraju pred kola, tako da ove godine 4 ekipe igraju pred kolo, pa se priključuju u ovi ostali 6 ekipa u završnici. To su znači predstavnici Čapine, Stoca, Tomislavgrada i Livna koji igraju pred kolo. Tako je, predstavnici Čapine, Stoca, Tomislavgrada i Livna ove godine igraju pred kolo prvi dan i onda pobjednici tih utakmica priključuju se ostalim ekipama, igraće se svaki dan, svako večer po 2 utakmice, evo do finala u petak. Prošle godine u Tomislavgradu pobjednik je bila ekipa Rodoča 1, zanimljivo da ove godine na završnici u Ljubuškom nema nijedne momčadi koja je nastupila prošle godine u Tomislavgradu. Pa evo, to je jedna isto tako zanimljivost ovog turnira, da svake godine imamo neke nove ekipe koje kroz čitavu godinu rade, treniraju, okupljaju se, da bi došle, da bi pobjedile prvo u svojim općinama i gradovima, naravno kasnije došli i na Ligu Hercegovine, na završnicu. Tako da to je jedna draž, vidimo da nemaju tu neki konstanti, da svi danas igraju nogomet i to je jako pozitivno. Kako je izjednačenost, ali i kvalitete ovog dana? Tako je, izjednačenost, ali i kvalitete. Kod igrača vlada veliki motiv za sudjelovanje u ligama mjesnih zajednica u općinama Hercegovine. Dosta je velika posjeta. Šta daje posebnu draž ovu natjecanju? Ba, to je jedan specifičan turnir koji u svom dijelu nema nikakvih nagrada, pogotovo ne novčanih za sudionike natjecanja, ali ta neka pripadnost tim mjesnim zajednicama, lokal patriotizma, tako daje dodatni naboj svemu tome da igrači, a i gledatelji, naravno, bodre svoje mjesne zajednice, svoja sela, svim srcem i to je baš ta posebnost ovih turnira mjesnih zajednica Hercegovine. Kakva je potpora što se tiče ostalih institucija vlasti, što se tiče organizacije Lige Hercegovine, ali i općinskih malonogometnih liga u Hercegovini? Zadovoljni smo potporom, mislim, u sljedećem periodu i još većoj potpori svemu tome. Želimo i ovu koordinaciju malo podići na veću razinu i napraviti jednu udrugu koja bi bila u sklopu te koordinacije, tako da budemo i kao pravni subjekat, pa da možemo onda aplicirati naravno i na razne natječaje i ovo što se tiče sporta, a i okrilju HNS-a, nadam se, u njihovom odjelu za kulturu i sport, da će nas prihvatiti kao jednu ozbiljnu instituciju. U Ligi Hercegovine ove godine sudjeluje 10 momčadi kao i prošle. Postoje neke indicije da se ovom natjecanju priključe predstavnici pobjednika općinskih malonogometnih liga u Rami i Neumu, koliko je to realno, postoje neke indicije? Pa evo, sigurno mi radimo na proširenju lige, trenutno je ovih 10, imamo i tu neka mali poteškoća, pogotovo kad se radi u organizaciji ovim udaljenim gradovima
i općinama, ali evo, potrudit ćemo se da ovo natjecanje i podignemo samu razinu te završne lige, a samim tim da pokušamo proširiti sa ovim drugim susjednim općinama u kojima se također održavaju natjecanja mjesnih zajednica, pa da i njih uključimo u ovu finalnu ligu. Liga starta u ponedjeljak, poštovani gledatelji, najbolji poziv da dođete u Centar malih sportova u Ljubuškom, da pratite svoje momčadi. U ponedjeljak na rasporedu su dvije utakmice, predstavnik Čapine ekipa Čeljava igra protiv Zagoričana iz Livna, zatim u 21.30 predstavnik Stoca ekipa Vidovo Polje protiv ekipe Sarajlije predstavnika Tomislavgrada. U utorak su na rasporedu također dvije utakmice, 20.30 Rudoč 2 Grude Pešija, u 21.30 Ljubuški predstavnik Ljubuškog ekipa Crnobod Miletina i pobjednik utakmice između predstavnika Stoca i Tomislavgrada, te raspored utakmica za srijedu, predstavnik Posušja Durmišića, predstavnik Širokog Brijega Lijeva Obala, te predstavnik Čitluka Međugorje protiv pobjednika ekipe Čapina Livno. Kažete nam nešto, da pozivamo gledatelje da što većem broju dođu u Ljubuški i bude svoje ekipa. U Ljubuškom sportskom centru malih sportova odigrava se ovaj završni finalni turnir. Mislim da će kvaliteta nogometa biti jako dobra, jer to su ipak pobjednici ovih svih lokalnih turnira. Pozivam ovim putem sve navijače da u što većem broju dođu, podrže i ovaj turnir, a i svoje ekipe i svoje favorite. Vi ste tu ispred koordinacije za organizaciju Lige Hercegovine, ali ispred Sportskog saveza grada Širokog Brijega, kako predviđate? Kako su očekivanja Lijeve Obale? A, mislim da će Lijeva Obala da neće proći nezapaženo na ovom turniru. Ima jako dobru ekipu i za mali nogomet, a pokazali su i za veliki nogomet, tako da puno očekujem od njih, a evo sve na njima da pokažu šta znaju. Hvala vam puno što ste bili gosti internet televizije Prvi TV. Želim vam puno uspjeha i da Liga Hercegovine zaista postane respektabilno natjecanje, iako je to već sada. Hvala i vama što ste nas pozvali, dat ćemo sve o sebi, potrudit ćemo se da to bude još bolje. Hvala. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Pratite Ligu Hercegovine u Ljubuškom od 24. do 28. kolovoza.